Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Vikend je pa idemo slobodnim stilom. Imamo pitanja i odgovore. Danas ćemo razgovarati o tomu kako se... Znači, kako se pretvorimo u svoje neprijatelje i što to u biti znači pažljivo birati svoje neprijatelje da se ne pretvorimo u njih. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame, to mi puno znači. Ako radite sa mnom, hvala vam. Znači, moji divni klijenti i svi me bitno nadahnjujete, kao i vi u komentarima. Ako želite izravno podržati moj rad, da paće zapratite me na Patreonu. Također možete mi poslati donaciju imate link preko u opisu imate link znači za PayPal u svakom slučaju svaki vid vaše podrške mi puno puno znači i daje mi znači mogućnost da budem ovdje s vama pa i danas e, idemo znači pitanje i odgovori e, ovo danas nije zapravo pitanje ovo je jedan komentar i mislim da, interesantno je da sam ga zapazila i isprintala, mislim da više nema tog komentara, mislim da ga je osoba izbrisala. Ne znam iz kog razloga, ali ovaj, nadam se da nije ništa ovaj ništa dramatično ili predramatično. Kaže Lovely Life. Prije neki dan, nakon tri godine veze, prvi mi je psovao sve mrtvo. Oca, pretke. Ja sam njemu uzvratila i ispsovala sve njegovo mrtvo. Gnusne psovke su bile s moje strane, razbijesnio se. Ali se osjećam vrlo loše, ne radi njega, nego jer sam to izrekla. I kontam da li da se izvinim njemu, ali nisam sigurna da li trebam. Jer otkud njemu pravo da meni psuje, a ja njemu ne? pokajala sam se sama zbog riječi, ali neću se izvinjavati, a imam potrebu. Na ovo je Carpe Diem lijepo u biti uzvraća. Nikad se ne izvinjavajte narcisu, pa ni zbog sebe da bi vama pred Bogom bilo lakše. On se javio iz svog pakla, verbalno se istresao. Dobio je vašu reakciju, resurs, hranu. Da li ste uzvratili isto merom ili rekli uh, volim, on je dobio resurs. Dajete mu i dalje resurs energijom misli da ne biste trebali radi sebe. Zaboravite, samo ignor. Sretno vam. Ovako, lovely life. Uh, hvala što ste podijelila svoje zapravo ružno iskustvo s nama. I hvala uh, hvala Carpe Diem znači na, na, na odgovoru znači na, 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 gledanju na stvar e, znači e, zašto sam ja ovo izabrala premda nije izravno pitanje znači šta u konkretnoj situaciji zapravo ovo je jako dobar pokazatelj e, u praksi znači one izreke pažljivo birajte svoje neprijatelje jer na kraju se vi pretvorite u njih znači Problem odnosa, problem kad smo u odnosu, kad smo u toksičnim odnosima, znači ne samo i isključivo klaster B. Kad se mi izlažemo toksičnim odnosima, mi ti odnosi postanu dio nas. Htjeli, ne htjeli, mi stvarno na kraju postanemo kao ti ljudi. I zato kažem... Zato je uputno znači jako birati svoje društvo, svoje prijatelje, ali i svoje neprijatelje. U ovoj konkretnoj situaciji, što da vam kažem, ja stvarno mogu zamisliti tu razinu frustracije, tu razinu ljutnje i gnjeva koji u nama izazovu da postupamo onako ka, da postupamo u biti protivno našoj prirodi zašto kažem protivno našoj prirodi jer pazite da je vama u prirodi tako ružno se razgnjeviti na nekoga i psovati vi ne biste bila ne biste se u, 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 u konačnici i u retrospektivi osjećala loše vi se osjećate loše jer ste i tekako svjesna svog postupka i svakako je uputno i dobro za vas, za vaš osobni mir da ste se pokajala. Međutim, ja ću tu imati možda jedno neortodoksno mišljenje. Da li se trebate ispričati, to je vaša intimna stvar. Međutim, ono što je znakovito je da vi imate potrebu ispričati se. Zašto to govorim? Zato što ako vi imate potrebu ispričati se, to znači da vaš osobni moral nalaže da takav postupak traži ispričavanje. I ja ću vam reći još jednu stvar. Ako imate potrebu ispričati se, vi se trebate ispričati ne zbog njega, nego zbog vas. To je nešto što vi dugujete sama sebi. Šta to u naravi znači? Čujte, to što je osoba okrutna prema nama ne daje nama za pravo da isto tako budemo okrutni. Znači, tuđa okrutnost ne umanjuje okrutnost našeg postupka. Jer, pazite, da nije tako, onda bi bilo sasvim opravdano reći, ne znam, Pero je meni ukrao, ću ukrasti ja njemu. Okej, okay, Pero je tebi ukrao i Pero je lopov. Ali kad ti njemu ukradeš, koliko god je on tebi ukrao ti isto postaješ lopov i ma koliko e, tuđi tuđe nedjelo nas motivirana nedjela e, umjeće u životu jest izdići se iznad toga i kad kažem izdići se iznad toga to ne znači dopuštati nedjela u nekom kontinuitetu. To ne znači uh, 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 biti, ajmo reći, neči, onaj, onaj totalni idiotski izraz, ali, ali vrlo plastičan. Znači, biti nečiji otirač. Ne. Ali to znači pažljivo birati s kim smo u interakciji. Znači, kao što birate svoje prijatelje, tako birajte i svoje neprijatelje, da ne postanete jedni od njih evo e, to je ono što ja vam e, želim za, zašto sam se ja osvrnula na ono i e, ako govorimo o ispričavanju znači e, za šta se mi trebamo ispričati to je stvarno stvar našeg osobnog morala i e, ja kažem, kad imamo potrebu ispričati se, trebamo se ispričati. Međutim, istinsko umjeći, to, to, znam, to sam ja ne jednom znači, učinila. Znači, znate ono kad vam ljudi stalno čine nešto loše i onda stalno se ispričavaju kao to je ono puj pike ne važi, jel? A, znam da sam jednom u takvoj jednoj situaciji osoba mi se pokozna koji put išla ispričavati. sam ja rekla, znaš šta, ajmo mi ovako, nemoj se ti meni ispričavati, nego za promjenu prestani činiti stvari zbog kojih se čovjek treba ispričavati. I u tom smislu vi isto birajte kao što, nemojte, kao što nećete činiti stvari za koje se treba ispričavati. Isto tako birajte ljude koji ne čine stvari za koje se treba poslije ispričavati. I kada tako počnete raditi izbore, vi, vi nećete mrziti. Zašto to govorim? Narcisi, znači ako imate bilo koji oblik kontakta s narcisima, nažalost, ili bilo kim iz klaster B, ili bilo kom obliku bilo kojim oblikom toksične osobe. Jako često znači, te osobe nam stvarno učine toliko zla da mi smo na rubu da ih zamrzimo. I to je u jednom času vrlo ljudski, vrlo opravdano. Jer vi ne može, jako, je, jako je teško ne mrziti osobu koja je iznim, koja nam zapravo daje zlo. Međutim, Problem toga jest da mi kad mrzimo, mrzimo mi. Znači, mi stavljamo mržnju u sebe. I to je znači svojevrsni paradoks. Kad ja kažem nemojte mrzit narcise jer mržnju stavljate u sebe. Vi ne stavljate tu mržnju u njih. I ja mislim da se na to ono mislio kad se kaže ne mrzi, ne ubi. Jel? Međutim, pažljivo birajte svoje društvo. I naravno, znači, kako uvijek smo već elaborirali sa narcisima, uvijek neka destrukcija, uvijek ćete imati neku štetu od njih. No kontakt je optimalan ako, ako ste u poziciji da možete ići no kontakt. Međutim, no kontakt nerijetko nije izvodiv. Ja tu govorim, znači, ako pričamo o roditeljima koji su narcisi, ne jednom sam ja imala klijente koji imaju problem sa narcisitnim roditeljima i čujte šta je tu istinski problem. Istinski problem no kontakta sa narcisoidnim roditeljem je sljedeći. Doći će dan ako ste no kontakt, doći će dan kada ćete, još se kaže pipi daleko bilo, kada ćete dobiti taj telefonski poziv i kada će vam reći da je taj roditelj pokojni. I pravi problem jest možete li vi živjeti sa situacijom da ste bili negdje daleko kada je znači došlo do smrti tog roditelja. I kada nakon pomnog promišljanja na ovo pitanje možete odgovoriti sa da, onda možete ići na kontakt sa narcisoidnim roditeljem. Međutim, ako imate sumnju, onda je za vas rješenje zapravo ograničeni kontakt i vježbanje svojih granica. I koliko god je to, možda i nije najsretnije rješenje, ali e, ne treba od toga znate ono to balašević kaže ne radi tu nauku. E, ne treba ni to ne treba ni tu previše ajmo reći lamentirati ne treba tu e, previše čak ni, ni e, glorificirati tu nesretnu poziciju ta pozicija je takva kakva je a mi dajemo pridjeve toj poziciji umijeće je naučiti živjeti znači naučiti voditi znači, te situacije upravo takve kakve jesu. Evo, zato, smo tu. zato se ovo i zove umjetno življenje. Znači, jako često mi moramo biti pravi umjetnici da bismo e, izbalansirali pravi način koji s nama rezonira i s kojim možemo živjeti. Da bismo živjeli u svoj punini života. Evo, to je ono što ja vama želim. E, Živite onako kako želite. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame. Hvala vam što podržavate moj rad. Hvala vam na donacijama. Sad neko koji ulazimo u to vrijeme darivanja da pače. Hvala vam na svoj pomoći. Ako želite raditi sa mnom, Pošaljite mi mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Cao.